Mate Parlov je junak, Mate Parlov je heroj, Mate Parlov je boksač. Znači ima i stav, i gard, i stil, i snagu koju moraš prepjevati u jednu formu koja će biti drugačija, a uvjerljiva. Istinita, a da ima svojost. Bio je vidan i ostaje vidan cijeloga svoga života. Persona koje jednom jesi, persona zauvijek ostaješ. O sportskoj karijeri toga momka govori njegov sportski duh, njegove medalje, njegov neizmjerno revan, častan, dubok, predan u stvari rad, kojim su se nizale medalje od amaterskog do profesionalnog u stvari sporta, u kojima je izašao kao pobjednik na sve pjedestale, popeo se na Olimp i u našoj memoriji ostaće zauvijek kao svjetski olimpijac u svom gradu, preko puta svoga kafića. Najljepše pozdravljam, čestitam dan grada Pule 5. svibnja. Hvala vam, netka Matko bude među ljudima, naš Mate Parlov. Pogledajte na miru, fotografirajte. Evo, jako sam sretan i zadovoljan i prije svega zadovoljan sam bio od početka sa kompozicijom na Giardinima koji se nalazi u neposrednoj blizini kafe bara koji je on vodio. I evo, ništa, znači zadovoljni smo sve skupa i sa spomenikom, sve je teklo kako treba i evo, i sasvim sretan isto, baš da ima tu dosta ljudi koji su, vidim, iskreno zadovoljni što je to baš ovdje postavljeno. I kao što sam prije rekao, drago mi je da je baš ovdje jer će biti, evo, zauvijek će biti tu među ljudima jer oni uvijek voli biti među ljudima i u svojoj Puli, tako da evo, sve me to jako veseli. Hvala lijepo. Hvala.